Nedjeljni magazin. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja. Nedjeljni magazin. Vijesti dana. Nedjeljni magazin slavi svoj prvi rođendan. Prošla su 52 tjedna od prvog emitiranja Nedjeljnog magazina kao zabavno-informativne emisije na programu Hrvatskog radija Vukovar na 107,2 MHz. Ugostili smo brojne sugrađanke i sugrađane. Jednako tako donijeli smo vam i zanimljive reportaže iz zemlje i svijeta, kao i mnoštvo zanimljivih priloga, prije svega puno zabave i jako dobre glazbe, ali jednako tako družili smo se s vama u proteklih godinu dana, što je ono najbitnije. U ovom posebnom izdanju emisije Nedjeljnog magazina ugostili smo i Bijele udovice. Ko si ti? Jako sam htjela pohvaliti vaš magazin, jer svaka žena sluša magazin. Bijele udovice u studiju HRV-a. Svaka slušateljica i slušatelj mora se željeti sretan rođendan. Potuži se, Zuzi se potuži. Svi se čujemo u Nedjeljnom magazinu. Ali jednako tako gosti ovog tjednog izdanja Nedjeljnog magazina su VD urednica informativnog programa Mirjana Đermadi, kao i VD urednik zabavnog glazbenog programa Dražen Bočkaj. Oni su donijeli svoju ocjenu Nedjeljnog magazina u zadnjih godinu dana, naravno i rođendansku čestitku. Nedjeljni magazin Hrvatskog radija Vukovar. I u drugoj godini s vama. Nedjeljni magazin. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota, nedjelja.